Pozdrav svima, dobrodošla u ženski svijet, ja sam Ana, a sada ću vam pokazati kako da napravite facelift s limonom. Ogulite koricu od limona, ove krajeve samo maknite. I sada ćemo upotrijebiti koricu. Koricu prije toga samo dobro operite pod vodom. Stavljajte ju u mikser. Dodajte 2 žličice vode. I pustite da se izmiksa. Sada kada je tako fino usitnjeno, stavite si na tanjurić. Ovu smjesu stavite na lice, ostavite da djeluje nekih 10 do 15 minuta i nakon toga isperite lice toplom vodom, ali sa pamučnom krpicom. Do sljedećeg gledanja, pozdrav!